...23. ožujka 1726. Marko Delucci piše izvanrednom kotarskom providuru za vrijeme noći punog mjeseca. Nekoliko katoličkih obitelji iz Barske dijeceze obratilo se na njegovu ekscelenciju generalnom providuru s molbom da se sklone u državu Prevedre Republike. Kako u njegovom preuzvišenom gospodstvu poznato, stiglo je 56 duša. Nemaju upravo ničega za svoje uzdržanje, jer su pobjegli noću da ih Turci ne potuku. Još 28 katoličkih obitelji odlučilo je krenuti. Vaša bi milost izvršila djelo milosrđa, kada bi dala ovdje jednog prokuratora da se za njih brine i kada bi poslala glavarima Paštovića da za njih gledaju kako na podanike Prevedre Republike. Uzimam sebi slobodu da vam preporučim ove bijedne katolike, da bi im se priteklo u pomoć s pravim kršćanskim milosrđem, jer u ove krajeve nisu izbjegli radi ničeg drugog osim toga da sačuvaju svoju katoličku vjeru. Dico moja, poslušajte ovu priču. Tako nam govorahu naši starci i prenašahu svoju predaju s koljena na koljeno. Danas, kad sagledamo unazad baštinu koju nam ostaviše naši prethodnici, vidimo trud, znoj, zasluge, ljubav i djela koja govore i svjedoče o jednoj veličini na koju smo ponosni. Tko smo? Gdje smo? Kome pripadamo? Pitanja su smisla onog određenja koja kao odgovorni ljudi postavljamo sami sebi. Sudbina je nas htjela i ovdje nas dovela. Pozvani smo da ispunimo njen smisao. Neke stvari ne određuje čovjek i prije nego je rođen, nasljeđe, korijen, navade određuju život mimo naše volje. Niko nije istinski ni posve gospodar svoje sudbine, jer davno prije njegova rođenja Svevišnji odredi njegovu stazu. Na toj stazi smisla pozvani Arbanasi kao odgovor pozivu sudbine stoje. Na kraju grada Arbanasi stoje. Dijete Zadra, mjesto moje, mjesto mojih predaka, mjesto vaše i sutra mjesto djece naše. Arbanas je naziv za mjesto i za njegove stanovnike u neposrednoj blizini Zadra, koje je donedavno predstavljalo samostalno naselje izvan gradskih zidina, a danas je sastavni dio grada. Ono se od ostalih okolnih sela i naselja razlikuje po svom podrijetlu jer predstavlja posebnu etničku zajednicu. Naime, ovo mjesto nastalo je prije 280 godina doseljenjem izbjeglica pred Turcima sa područja oko Skadarskog jezera, koje je tada bilo pod turskom vlašću. Prvi Arbanasi pristigli su u okolicu Zadra 1726. godine. Kraj iz kojeg su došli jest pobrđe između Skadarskog jezera i mora, koje je u to doba predstavljalo dio Turskog carstva, odnosno njegove upravne jedinice Skadarskog pašaluka. Najveći broj bjegunaca potječe iz sela Šestani, Briska i Livari, smještenih u blizini tromeđe između Turske, Albanije, Crne Gore i takozvane Mletačke Albanije. Razlog njihove seobe je izuzetno teško stanje na turskom području za katolički živalj. Sve te nedaće, a posebno težnja za očuvanjem svoje vjere, uvjetovale su da među katoličkim stanovništvom ovih krajeva javi se želja za odlaskom s turskog područja. Najjednostavnija varijanta je bila spustiti se u primorje na mletački teritorij. Prva vijest o seljenju Arbanasa koji su pobjegli iz Turske Albanije potječe od 23. ožujka 1726. godine. Toga je dana, prema sačuvanim podacima,
sa turskog područja u okolici Skadarskog jezera stiglo u Kaštel Lastvu 56 katoličkih duša. Vijest kaže da je još 28 katoličkih obitelji bilo odlučilo pobjeći na mletačku stranu, ali ih je spriječila oštra zima i mrak. Već nakon 10 dana navedena skupina od 56 bjegunaca prebačena iz Kaštel Lastve u Kaštel Novi, današnji Herceg Novi. Preostali bjegunci onih 28 obitelji morali su stići u Kaštel Lastvu nešto kasnije, negdje u drugoj polovici travnja. O daljem tijeku zbivanja dokumenti šute. Sljedeći poznati podatak kaže da su pripadnici i prve i druge grupe već stigli u Zadar. To je moglo biti dakle negdje između 10. i 31. svibnja. U Arbanasima je još dan danas živa tradicija prema kojih je u njihovu novu postojbinu doveo barski, a zatim zadarski nadbiskup Vicko Zmajević. Ipak treba istaknuti da je Zmajevićevo nastojanje oko preseljavanja arbanaških katolika u Zadar išlo ukorak s nastojanjima Venecije da naseli opustjele krajeve u Dalmaciji, posebno Zadarski kotar. Prema dosadašnjim spoznajama, prva skupina Arbanasa bila je smještena u Zemuniku. Na tom području je izgleda trebalo biti osnovano i selo koje se spominje pod hrvatskim nazivom Ericovo selo, po imenu tadašnjeg providura Nikole Erica. Kada je međutim zadarski kanonik i veleposjednik don Ivan Grizogono nekoliko mjeseci kasnije ustupio vlastima svoje zemljište u predgrađu Zadra u blizini Lazareta Svetog Marka za izgradnju novog naselja, odustalo se od formiranja sela u Zemuniku, premda je tamo bilo podignuto već 15-ak kućica. Tako je na području gdje se danas nalazi podignuto naselje arbanaških doseljenika pod talijanskim nazivom Borgo Erico, što bi u prijevodu značilo Erikovo predgrađe. Prvi spomeni ovog naselja navode se već 15. kolovoza 1726. godine. Zemlja u Zemuniku je i dalje ostala Arbanasima kao njihovo polje. Kako je vrijeme odmicalo, prilike u staroj domovini u Albaniji nisu se popravljale. Život u nesređenoj turskoj državi bivao je sve teži. Već iste 1726. godine na mletačko područje se prebacuju tek manje grupice bjegunaca, katkad tek nekoliko obitelji ili pojedinaca. Njihov broj ni sudbinu nije moguće točno utvrditi. Neke od njih doselile su i na područje Zadra. Među imenima tada pristiglih Arbanasa spominju se Šestani, Pinčići i Šencija, odnosno kako su se kasnije nazivali prema zanimanju njihovog starješine, Kotlari. Ipak, pogoršanje prilika u Albaniji dovelo je 1733. do još jedne velike seobe Arbanasa. Ponovo su strah pred odvođenjem u Perziju, nemiri, otimačine, klanje i paleži na graničnom području te širenje kuge pokrenuli narodu bijeg. Tako se s velikom sigurnošću može reći da je nadbiskup Zmajević bio glavni organizator i ove seobe. Povijest Arbanasa od samih početaka usko je povezana uz crkvu. U početku nisu imali svoju crkvu, nego su prvih 10 godina služili se crkvom Svetog Ivana te crkvom Svetog Donata. Mjesna crkva počela se graditi na trošak nadbiskupa Vicka Zmajevića 1734. godine, a dovršena je 1737. U isto vrijeme gradio se i župni stan, također na trošak zadarskog nadbiskupa. Oko crkve smjestilo se seosko groblje. Od stare crkve do danas je sačuvan zvonik, sakristija i veliki oltar, te kip Gospe nad crkvenim pročeljem. Poslovična radinost Arbanasa došla je do izražaja uskoro po njihovu dolasku. Od dobivene zemlje, najvećim dijelom ledine, oni su ubrzo stvorili plodne oranice i time pridonijeli razvoju poljoprivrede cijelog kraja. Premda su Arbanasi smješteni uz more, u neposrednoj blizini Zadra, ipak njegovi stanovnici nisu nikad u prošlosti, kao uostalom ni danas, veću pozornost poklanjali pomorstvu i ribolovu kao izvoru zarade. Za razliku od pomorstva, Arbanasima je, čini se, trgovanje bilo u krvi. Već od dolaska u ove krajeve oni su se njime bavili na malo
na veliko. Napose su se istakli u trgovanju stokom i mesom. Kada je Zadar pod kraj 18. stoljeća došao pod austrijsku upravu, napose aktivni i uspješni bili su arbanaški trgovci živim blagom. Kada se govori o gospodarstvu Arbanasa u prošlosti, ne bi bilo pravedno ne spomenuti sindikalni radnički pokret koji je donekle uzgibao ondašnju stvarnost na razmeđu između 19. i 20. stoljeća. Upravo zahvaljujući gospodarskoj moći pojedinaca, od druge polovice 19. stoljeća u naselju počinje bujati društveni i politički život. Na duhovnom i prosvjetnom polju udio Arbanasa u životu ovoga grada od njihovog dolaska do danas nije zanemariv. U gradskoj okolici ne postoji sela ni naselja koji bi dalo veći broj učenih ljudi od Arbanasa. Dva su značajna izvora koja su omogućila Arbanasima da nadmaše svoje susjede. Zbog svoje odanosti crkvi i u znak zahvalnosti nadbiskupu Zmajeviću, oni su po dolasku u ove krajeve obećali svom dobročinitelju da će mu svake godine davati po jednog kandidata u novootvoreno glagoljaško sjemenište. Tako se tijekom 18. i 19. stoljeća u ovom malom mjestu pojavio velik broj obrazovanih svećenika koji su predstavljali jaku mjesnu inteligenciju, a budući da su bili obrazovani na starim glagoljaškim tradicijama, kod njih je dominirala hrvatska nacionalna svijest, što će se najbolje vidjeti u razdoblju narodnog preporoda u Dalmaciji. Arbanasi su prilikom doseljenja stigli sa svojim svećenikom po imenu Don Miće Tokši, rođenom u Sapi u Albaniji, koji je nakon seobe praktično bio prvi svećenik Arbanaške župe u razdoblju od osnivanja župe 1734. godine pa sve do 1757. Iz njegovog testamenta vidljivo je da je među ostalim Arbanasima stigla i njegova šira obitelj, te da je pokopan prema svojoj želji u staroj Arbanaškoj crkvi. Prvi svećenik koji je iznikao iz Arbanasa nakon njihova dolaska u predgrađe Zadra bio je Don Ivan Petani. 40-ak arbanaških svećenika su svojim životom i radom, šireći ovdje stečeno znanje, pomagali svom narodu na vjerskom, moralnom, nacionalnom i gospodarskom planu. Za svoje pak rodno mjesto oni su predstavljali lučonoše koji su dobrano davali pravac glavnim smjernicama povijesti mjesta. Drugi, možda još značajniji izvor učenih ljudi u Arbanasima stvorila je Austrija, formirajući u ovom mjestu 1866. godine prvu učiteljsku školu u Dalmaciji na hrvatskom jeziku, pod nazivom Ilirska preparandija. Nju je od njenog osnutka pa do zatvaranja 1921. godine pohađao velik broj arbanaške djece. Tako je u pola stoljeća svog djelovanja ova škola dala mjestu čitavu plejadu mladih učitelja koji su, kao i svećenici nakon završenog naukovanja, odlazili po dalmatinskim selima šireći pismenost i odgoj, a usto i budeći nacionalnu svijest naroda. U našim tada zaostalim selima Ravnih Kotara i Bukovice oni su predstavljali prve glasnike kulture i pismenosti na hrvatskom jeziku. Došavši u ove krajeve kao Albanci katoličke vjeroispovijesti, Arbanasi su, nikad ne skrivajući svoje podrijetlo i čuvajući ljubomorno svoj jezik, otvorena srca ušli u politički život nove domovine. 80. godina 19. stoljeća među hrvatskim strankama dolazi do pregrupiranja i pojave novih ideja. Najznačajniji je svakako prodor misli Ante Starčevića, ideologa hrvatske nacionalne neovisnosti u Dalmaciji. U tim previranjima arbanaški rodoljubi su se istakli i uvrstili svoje rodno mjesto u povijest hrvatske nacionalne misli. Naime, prvo organiziranje pristalica Starčevićevih ideja u stranku prava na području cijele Dalmacije zbilo se upravo u Arbanasima 1880. godine. Tako se ova u početku mala albanska kolonija u zadarskom predgrađu u
doba kada se kod svih naroda počela buditi nacionalna svijest, nije probudila kao dio albanskog, nego kao dio hrvatskog nacionalnog bića. Pravaške ideje iz Banske Hrvatske pale su u ovom mjestu na plodno tlo. Hajdmo, braćo Bogu svome, da nas grije žar domovine, častimo taj Božji dar. Pod utjecajem tih ideja osnovana je u mjestu i Hrvatska pučka čitaonica u kući Krsta i Ivana Perovića 23. travnja 1896. godine. I tog povijesnog 23. travnja na večernjoj svetoj misi posvećenoj otvaranju Hrvatske pučke čitaonice utemeljitelj Stranke prava za Dalmaciju Pavao Lučirelja pred oltarom kaže: kad nam Bog je dosudio da nam postojbina bude Dalmacija, ta koljevka hrvatstva, što nam ostaje kao svjesnim građanima nego da prigrlimo onu narodnost koju smo u zemlji hodeć za Gospom našom našli i da se prilagodimo narodu koji nam je kućište dao, s kojim moramo istu sudbinu dijeliti tešku. Što imamo biti drugo nego Hrvati u hrvatskoj zemlji? Samo ona gradska fina gospoda, tobože učena, gospoština naša drugčije misli, ili možda hoće misliti tako, a sva iz hrvatskih sela potječe. A došljaci ovi novi, što sreća posluži ih obogatiti se na žuljevima naroda hrvatskog, neka se podignu na uzvišenost oltara ovog tvog Gospo naša, uzvišenost osjećaja što Arbanase resi, i neka ne prkose aspiracijama naroda našeg koji traži svoju nezavisnost i svoju samostalnost. Neka se klone s puta nama koji vjerujemo u budućnost Buka našeg. Jer smo s Kvaternikom uvjereni da je nama, Hrvatima, još živjeti. Da znaju što oltar ovaj jeste. Da znaju za poštenje, bili bi se borili i krv svoju proljevali, ko stari naši. Da te čuvaju neokaljanu, tebe svetinju našu. Ne bi tuđim svijetom sebe javno ocrnjivali. Eto na što ih navukoše naši prijatelji svjetski. Prvi hrvatski sokol u Zadru pa i u Dalmaciji osnovaše upravo Arbanasi. Učiniše to gospoda Đuro Marušić, Don Mio Ćurković i mecena tadašnje hrvatske inteligencije Pavao Lučirelja, čovjek imenom kojega se u narodu naziva čitav jedan kvart grada. Već spomenuti Đuro Marušić biješe i jedan od osnivača Narodnog lista. Dolaskom talijanskih vlasti nakon Prvog svjetskog rata zamire ovaj bujan politički život i počinje progon svega što nije talijansko. Učiteljska škola u Arbanasima je zatvorena, a svi koji su govorili i mislili hrvatski bili su zlostavljani. Zbog toga su u susjednu Jugoslaviju morali oseliti i svi arbanaški svećenici i svi učitelji. Tako je ovo selo bogato obrazovanim ljudima na duhovnom planu odjednom opustošeno. Ostalo je bez svoje inteligencije, svog duhovnog vodstva, a preostalo neuko seljaštvo vezano uz svakodnevna egzistencijalna pitanja nije bilo sposobno politički misliti. No, porazom Talijana u Drugom svjetskom ratu i prelazom Zadra u sastav Jugoslavije, Arbanase je ovo, premda površno koketiranje s talijanskim vlastima, skupo stajalo. Bijes novog režima okomio se na njih kao na najljuće neprijatelje. Na kraju grada, 1945. Plač djece, jeca i majki. 100 ih je bilo, žicom vezane ruke. Dan mrtvih i sisveti, gradsko groblje, možda jama Lavrnake, tko zna, hropac umirućih mučenika, 100 rana, Arbanasi,
mjesto udovica, mjesto sirota, prognanika. Arbanasi su se kroz povijest, od dolaska na ovaj prostor, živeći pod različitim režimima, od Venecije, Austrije, Italije, Jugoslavije, morali prilagoditi uvjetima i narodu ovog podneblja, a pritom zadržati svoju samobitnost, samosvijest kao specifična zajednica. Mnogi su skloni pripisati nam taljanaštvo, što je sasvim pogrešno. Točnije, ta tvrdnja stoji koliko traje vlast Italije nad Zadrom, između dva svjetska rata. Istina da smo ljubitelji talijanske kulture, načina življenja, bicikleta bianchi, belkanta, načina odjevanja i canzoni. Pa ipak, bili smo i ostali mjesto na kraju grada. Ljudi koji se primaju s rezervom, barem dok ih se ne upozna, o kojima kolaju predrasude, ljudi koji se uvijek iznova moraju dokazivati ovome gradu, gradu svojih pradjedova. Ne znam zašto roditelji uvijek u pravilu odbacuju one koji ih najviše vole. Reći ću vam još jednu istinu. U jeku Domovinskog rata Arbanasi su predstavljali jednu od vodećih prigradskih sredina i po borbenom zanosu i po broju žrtava koji su prinijeli u obrani svog mjesta i domovine. Zato, dico moja, zapamtite da ni odjeća ni mahanje zastavom nisu znamenja pripadnosti jednoj naciji, već djelo. Jer lako je u trenucima nadahnuća, ushićenja, odjenuti nacionalno ruho ili zastavu podići na barjak. Mnogo je teže podići život na oltar nacije. Jer tu treba dati sebe, komad svoga duha, komad živa mesa, a možda i cijelo svoje biće. A ljudi su sebični. Stoga krivo je ako se o Arbanasima sudi po odjeći koju nose, po pjesmama koje vole, po biciklama, vespama koje voze, već po dijelu. Jer dijelom smo dokazali svoju pripadnost Hrvatskoj, svoju ljubav prema ovom gradu. Mi smo navikli gaziti po trnju, a svjesni smo toga da za nas nema zvijezda. Možda je tako bolje, to jača duh. Za slučaj da nas uhvati melankolija, još uvijek imamo svoje kolovare, ime koje na arbanaškom u doslovnom smislu znači mjesto gdje se ispiru rane. Proživljavajući tako skoro 3 stoljeća, zajedno sa ostalim stanovnicima Zadra i njegovog kraja, sve nedaće koje je povijest sa sobom nosila, mi smo sve više postajali sastavni dio sredine koja nas je okruživala. Zato je prošlost Arbanasa pored Zadra duboko utkana u povijest Zadra i njegove okolice. U crkvi Arbanaškoj prigušano je svjetlo. Na oltaru kućica iz Nazareta. Pred njom Zonja i on. Gospa naša hodi s djetetom na prsima. Mirno je njeno lice, ko prošlost, ko zagonetka. Za njom u koloni oni, za njom u koloni mi. Za njom u koloni naša djeca i djeca naše djece. Dok god nas crvenica ova teška arbanaška bude rađala, hranila i uzimala. Amen.